Zagrebu je održan još jedan skup koji će jamačno izazvati dosta polemika. Riječ je o još jednom preimenovanju zagrebačkih znamenitosti. Odbor za preimenovanje ulica Skupštine grada Zagreba pred kraj svog plodnog mandata povukao je najveći potez. Našao je novo ime za rijeku koja protiče kroz Zagreb. Odbor smatra da ime Sava nije primjereno rijeci koja prolazi kroz metropolu, jer to ime nosi svetac zaštitnik jedne neprijateljske države. Nakon poduže rasprave, odbor je usvojio novo ime. Rijeka će se zvati Siva, po upečatljivoj boji koju joj daju ugljenokopi i teška industrija u Trbovlju, u Sloveniji. S tim u svezi mijenjaju se imena ulica koje su bile nazivane po rijeci. Tako će se ulica gdje je središte HTV-a zvati Dosivlje, a oko naselja Savica postoje dvojbe, hoće li se zvati Sivno ili Siva Mahala. Savska ulica postaje Saska po njemačkoj pokrajini. Odluka za sada vrijedi samo za korito u granicama Zagreba i Zagrebačke županije, no kako smo čuli od odboru bliskih krugova, očekuje se da i druge općine porječja, ma gdje one bile, donesu slične odluke. Inicijativa je primljena oduševljeno i uzvodno i nizvodno od Zagreba, osim u općini Okučani koja još razmišlja. Odluka stupa na snagu objavljivanjem u 1. aprilskom broju Narodnih novina. Naravno, ovaj prilog koji je skuhao i zapaprio Joško Martinović, prvotravanjska je šala.